Svakoj seriji dođe kraj, pa tako došao i ono Istre od 30 utakmica bez pobjede. Istra je prošlom kolu slavila kod Splita i sada sa prvom pobjedom sezone u džepu dočekuju Inter, još jednu momčad čija je forma u usponu. Inter je bez poraza u tri zadnje utakmice, a prošle sezone u sudarima ovih protivnika Zaprešićani su bili uspješniji sa tri pobjede i jednim remijem. Istra u 3-5-2 formaciji sa Solomonom i Gržanom u napadu, dok Sobran je drugu utakmicu zaredom do jučerašnji igrači Rijeke Mateo Bertoša i Mato Miloš. Gosti sa Markom Kolarom u vrhu napada, a odmah iza njega Jakov Puljić sa 5 pogodaka, prvi Interov strijelac ove sezone. Istra kreće silovito. U 13. minuti Stepčić šalje sjajnu loptu za Šimu Gržana, ali Čović je pravovremeno reagirao. 17. minuta, korner za Istru izvodi Stepčić, lopta dolazi do Mateja Bertoše koji pogađa za 1-0. Prvi pogodak Bertoše u drugom nastupu za Istru ove sezone. Samo minutu kasnije za domaću momčad pokušava je Goran Paracki. U 25. već je 2-0. Bertoša prolazi na lijevu stranu, ubacivanje idealno i Šime Gržan pogađa za 2-0. Nakon što je bio strijelac u prošlom kolu, Gržan upisao je svoj drugi pogodak sezone. Istra vodi 2-0, ali ne posustaje. U 28. Solomon puca pored gola. U 35. minuti najbolja gostuća prilika. Jakov Puljić je prvi Interov strijelac, ali ovdje ne zabija iz dobre pozicije. Inter je do pogotka mogao i 5 minuta prije kraja prvog dijela. Nakon kornera, Komorski puca preko gola. U 43. je danesterac za Istru. Nakon ubacivanja iz kuta, neoprezno rukom igra Čiliković. Duje Strukan pokazuje na bijelu točku. Siguran realizator je Valentino Stepčić. Drugo kolo zaredom zabija s bijele točke. Na poluvremenu Istra Inter 3-0. Istra prva prijeti u nastavku, u 51. Stepčić pored gola. U 65. minuti Solomon idealno upošljava Šimu Gržana, koji se nije uspio snaći. Minutu kasnije Gržan je konkretniji, ali Čović je na pravom mjestu. U 68. pokušava danas raspoloženi Solomon. Pa minutu kasnije ponovno Stepčić. Gosti su do pogotka mogli u 73. no Andrea Tokijan nije mogao svladati Ivicu Ivušića, koji je drugom poluvremenu zamijenio ozlijeđenog Vanju Ivešu. Iz kornera koji je uslijedio, Inter je još bliži pogotku. Komorski je na lopti, no Ivušić je siguran. Ako su se gosti još nečemu nadali, sve je to nestalo u 79. minuti. Collins iz auta nalazi Solomona, koji se prošetao kroz gostujuću obranu i zabio za 4-0. To mu je četvrti pogodak sezone. Tri minute prije isteka 90. utješnji pogodak za Inter. Ubacio je Antonio Bosec, a Georgijev loše reagirao i lopta je u mreži. Inter je smanjio na 4-1. Autogol igrač crven 18, Georgijev. Istra Inter 4-1. Istra drugom pobjedom sezone ide prema sredini tablice, a Inter pada na 8. mjesto. Mislim, jedna potpuno zaslužena pobjeda, međutim koja je nastavak jednih dobrih igara.
možda u prijašnjim utakmicama nismo imali toliko sreće i nekih situacija da nismo dobro reagirali u fazi napada, međutim zadnje dvije utakmice stvarno to je nekako sve sjelo na svoje mjesto. Očekivali smo više, međutim kak je tjedan krenuo, sve pokazivalo da bi mogli ovdje teško stradati. Nogomet nije PlayStation da možeš prekidač pritisnuti kad ti želiš, nego kad fajtaš cijeli tjedan, svaki trening, svaku prijateljsku utakmicu, i onda je ovo odraz toga kaj moji igrači nisu ovaj tjedan radili.